možda malo previsoka ocjena, ali dobro, to je sad možda moje subjektivno mišljenje. Na ovoga gimnastičara treba obratiti posebnu pažnju. Najbolji je bio u kvalifikacijama Irac Rhys McClenahan. Samo mu je 19 godina, fantastičan nastup je odradio u četvrtak. Dobio ocjenu preko 15.200. Može li to danas ponoviti Rhys McClenahan? Kada usporedimo njega i Whitlockana, jako, jako težak element, jako elegantno. Za sada bez pogreške. Evo tu možda malo manji problemi, ali... Sjajan nastup na ovako jednoj disciplini gdje se često griješi, gdje se često pada. 19-godišnjak izvesti vježbu i u kvalifikacijama i u finalu na ovakvoj razini. Fenomenalno. Ovo će biti jako, jako teško našima nadmašiti. Mogu, ali moraju biti na svojoj najvećoj razini. Od kad se pojavio zapravo ovaj Irac u seniorskoj konkurenciji, ja nisam vidio da je on pogriješio. Nevjerojatno kako sigurno odrađuje, a tako teške vježbe. Fenomenalan nastup, ali sada nam slijedi prvi hrvatski finalist Filip Ude. U kvalifikacijama je Filip Ude odradio onu vježbu sa treninga, kako da, je on rekao. Da, odradio je, iako može on još i bolje, ja sam pogledao tu vježbu, bilo je sve korektno, ali on može to još bolje izvesti. I ako želi ovdje napad zlato i morat će. Jer mora pojačati vježbu. Mora pojačati vježbu sad, jer... Irac je napravio stvarno, dobit će vjerojatno ocjenu kao iz kvalifikacija preko 15 bodova, što je jako visoko. McClenahan je imao 0,4 boda veću početnu ocjenu od naših predstavnika Udeja i Seligmana i to je danas izveo savršeno. Da, da. To je jako, jako velika prednost odmah u startnoj ocjeni i još ako to izvede lijepo, onda je jako teško to stići, ali vidjet ćemo zapravo jel Filip možda sad odlučio isto pojačati svoju vježbu. 15.300, još nešto malo viša ocjena za Rhysa McClenahana u odnosu na kvalifikacije. Istaknuo je kandidaturu za zlatno odličje. Sada je uistinu potrebno vrhunski odraditi svoje nastupe kako bi se skinulo ovog dečka s postolja. Ovo je stvarno bila jedna od najboljih izvedba uopće koje sam ikada vidio na konju s vatljkama. Vidjeli smo tamo kod predstavljanja i Filip i Robert Seligman imali su osmijeh na licu. Vjerujem da su opušteni, smireni i da, da će sada odraditi kako treba. Nema ravnotežu na jednoj hvateljci. Sitna pogreška. Jako, jako loše je krenuo jer dva puta se penjao na jednu hvateljku, a nije uspio uhvatiti ravnotežu. I tu je izbacio jedan teži element. Filipe, još saskok sa sprave. Dobar nastup za Filipa Udeja. Bilo je sitnih pogrešaka, ali vidjeli smo koliko su problema imali prethodni finalisti, osim Rhysa McClenahana. Dobar nastup. Dobar nastup, samo problem je sada što nije uspio izvesti svoju, čak ni ovu početnu ocjenu od 16.100, jer vidio sam da se dva puta penjao na jednu hvateljku, nije uspio uhvatiti ravnotežu i izvesti taj element. Nije imao puno grešaka, ali startna ocjena početna će sada biti, će biti manja. Manja od 6-1. Manja od 6-1. Čak bi ja rekao tu i pola boda manja. Ne mogu sad točno procijeniti, ali oko 15-6, 15-7. Tako da... Teško da će tu ugroziti Kuksenkova na drugoj poziciji.
14.766 dobio je ocjenu Filip Ude u kvalifikacijama, ali uz start 6.1. Sada ćemo vidjeti kakvu će ocjenu, pogotovo tu startnu ocjenu dobiti. Odmah na početku ga je malo izbacila iz ravnoteže i vjerojatno je tu malo izgubio koncentraciju, ali zapravo je nakon toga jako teško, pogotovo na konju svatiljkama, odraditi vježbu do kraja. On je tu uspio, tako da sad ćemo vidjeti. Da se sada čak bolje od Beljavskog. Pred posljednji finalist na konju svataljkama je Robert Seligman. 14. put u finalu velikog natjecanja, ako računamo europska i svjetska prvenstva. Da, ima tu jednu evropsku broncu. Traje dugo Robert Seligman i nadamo se da će danas uspjeti dohvatiti medalju. Nakon više od 10 godina. Sitna pogreškica na početku. Sitna pogreška, ali ovo sada sve dobro izgleda. Mala greška, ali ajmo. Jako dobro. Odlično. Samo izdrži do kraja. Dobra vježba za Roberta Seligmana. Zadovoljan je i on. Da. Tin. Ovo će biti jako sad blizu Beljavskom. Beljavskom, ja mislim blizu ocjene od 15.0. Jako lijepa izvedba i nadam se da može. Zadovoljan je i Vladimir Mađarević. Ali, ne može, mislim da je ovo. Mislim da ne može zbog startne ocjene. Tako. Ali ima ocjenu startno 6-1, Beljavski 6-2, ali mislim da je bio čišći i da tu može biti očekivati sada srebro. Ono s čim posebno možemo biti zadovoljni, nakon one sitne pogreške na samom početku, toga nije dekoncentrirao, nastavio je dalje, uspio izbaciti teške. Odradio je točno onako kako on to zna izvest, točno ono što je mi je rekao da želi napraviti kao na treningu i bez većih pogrešaka, par sitnih greškica koje se uvijek događaju i nadam se da je ovo dovoljno sada za drugo mjesto. Vidite izraza na licu na kraju vježbe. Ja, nema više energije, nema više snage. Čulo se i u samoj vježbi koliko je teško disao na kraju, ali uspio. Robert Seligman osvojio je medalju na europskom prvenstvu u Glasgowu. Hoće li biti srebro ili hoće li biti bronca, znaćemo za otprilike 2-3 minute. Onim manje razvijenim gimnastičkim zemljama. Tako je, sad se uvelo i da preko svjetskih kupova je moguće se plasirati na olimpijske igre, što do sad nije bio slučaj. Tako da sada možda imamo mi isto malo veće šanse se plasirati iz manjih zemalja i mi koji radimo zapravo jednu spravu najviše. To često naglašavamo i vi i Mario Možnik i Anton Kovačević. Uvijek ste, Mario, uvijek bio među desetak na preći u svijetu, ali nije vidio olimpijske igre iz toga razloga sustava kvalificiranja koja je pogodovala velikim nacijama. I onda na prijedlog Hrvatskog gimnastičkog saveza usvojene su te neke promjene. No. Dala se veća važnost svjetskom gimnastičkom kupu i nadamo se da ćemo na olimpijskim igrama već u Tokiju imati više hrvatskih gimnastičara. Da, usvojene su neke promjene, ne sve, ali dosta se sad to promijenilo i nadam se da će u budućnosti još više se to promijeniti, jer stvarno neki od najboljih gimnastičara ne vide olimpijske igre zbog tog sustava kvalifikacija. Naprimjer, ja kao svjetski prvak iz prošle godine nisam se plasirao na olimpijske igre i da postanem ove godine svjetski prvak opet se ne bi plasirao na olimpijske igre, nego tek 2019. Tako da. I iz tog razloga mi često naglašavamo da je svjetsko gimnastičko prvenstvo najjače gimnastičko natjecanje. To je najjača konkurencija baš na svjetskom prvenstvu, upravo iz toga jer ne mogu svi otići na olimpijske igre. A olimpijske igre su nekako po meni najprestižnije, baš iz tog razloga što najmanje gimnastičara može otići zapravo na te olimpijske igre i tamo ostvariti nešto. Definitivno, po kvaliteti, na konju svataljkama i Robert Seligman i Filip Ude zaslužuju otići, zaslužuju proći kvalifikacije, biti u kvalifikacijama olimpijskih igara u Tokiju
kao što to zaslužujete vi na Preći i Anton Kovačević koji je među 15-20 Naravno, u svijetu. Mislim da sad evo u ovim svjetskim kupovima dobivamo svi jednu veću šansu. Filip ima tu jednu veliku šansu kroz svoj višeboj koji trenira, koji uvijek trenirao. On se plasirao tako i na svoje sve olimpijske igre na koje je išao kroz višeboj, a nama ostalima je najveća šansa zapravo preko tih svjetskih kupova i eto, nadam se da će biti više predstavnika. Da to malo objasnimo još našim gledateljima. To je otprilike kao da Usain Bolt mora putem 10 boja izboriti plasman na svjetsko prvenstvo i onda nastupiti u trci na 100. Pa da, evo, otprilike doslovno tako. I to želi promijeniti i kroz 10 boj on mora skupiti jedan dosta visok broj bodova. Što je jako Mario Vukoja, Zoltan Mađar dodijelit će medalje najboljima na konju s vataljkama. Mario Vukoja, član Olimpijskog odbora Europske gimnastičke federacije za mušku gimnastiku. Mario je jedan od trenera Filipa Udea, šteta što nije mogao svojem gimnastičaru dati jednu. Trenutak karijere. Srebrna medalja na europskom prvenstvu Robert Seligman itekako ju je zaslužio, rekli smo 14. veliki finale, ovo je bio za Roberta Seligmana. Srebro će Robert Seligman podijeliti sa svojim velikim prijateljom, stalnim sudionikom natjecanja u Osijeku, vidite veliki prijateljski zagrljaj, Sašo Bertoncelj. Europski prvak je Rhys McClenahan, izveo jednu od najboljih vježbi u posljednjih nekoliko godina, definitivno. 19 mu je samo godina. Sad samo možemo čekati još da vidimo da li može zapravo biti još bolji nego što je sad, a tek mu je 19 godina. U svojim godinama je bolji i od Whitlocka, čak bi rekao i od Smitha. Ne sjećam se, jel Whitlock možda imao europsku medalju sa 19 godina. Mario Vukoja, medalja za Roberta Seligmana, a Zoltan Mađar dodijelio je medalju Rhysu McClenahanu. Zoltan Mađar, olimpijski pobjednik iz Montreala 76. iz Moskve 1980. I za Sašu Bertoncelja je ovo najbolji rezultat na europskim prvenstvima. Do sada je imao dvije bronce. Robbie Seligman broncu iz Lozane, trenutak karijere i za jednoga i za druga, srebrne medalje. Himna Irske. Fantastičnih desetak dana za hrvatski sport. Robert Seligman, srebro na europskom gimnastičkom prvenstvu. Jučer je briljirala Sandra Perković, Šime Mihovil Fantela, osvojili su svjetsko zlato, također braća Sinković i europsko zlato prije tjedan dana u ovom istom gradu, u Glasgowu, na mjestu udaljenom od ove dvorane, otprilike 20 kilometara. Fantastičnih deset dana. Pa nevjerojatno i posljednjih mjesec, dva i nogometaši, i Marin Čilić i Borna Čorić su osvajali turnire pored Federera i pored Djokovića, tako da ne znam, evo, jednostavno Hrvatska je jako, jako velika sportska nacija i to se pokazuje evo, iz dana u dan.